Ništa sam izgubio ovaj nit. Znači oni su svo vreme posle drugog svjetskog rata Jugoslaviju koristili kao, kako se kaže, Jugoslavija je bila međuzona gdje je bio socijalizam na kapitalistički način i prividno je moglo da se rade stvari koje na drugim mjestima nisu mogli da se rade. Sinoviš te. Ti je ovo, znači me.